gradonačelnika Tomaševića koji vodi protiv vlasnika kafića u gradu Zagrebu i ukidanjem terasa. Mi smo ljudi koji živimo u svojim kvartovima, koji komuniciramo sa ljudima i vlasnici kafića nam se javljaju i kažu da ne postoje nikakvi kriteriji ukidanja tih terasa. Dakle, dolazimo do protestnih stvari. Dakle, jedan kafić u Trešnici ima potpise svih stanara da može držati terasu. Međutim, javila se jedna glasačica Možemo koja živi 3-4 ulaza dalje, koja je smeta ta terasa i to je dovoljno bio razlog da se čovjek ukine terasa. Imamo slučajeve da su se neki kafići već zatvorili, konkretno u kvartu Špansko, da se radi o ugrozi od prilike 20-30 tisuća radnih mjesta, jer zatvaranjem jednog kafića ne dolazi samo u pitanje radno mjesto vlasnika tog kafića, nego i konobara, spremačica koja čisti taj kafić, dobavljača, tako da mi nije jasno, to jest nije nam jasno zašto je načelnik Tomašević otvorio taj križarski rad protiv zagrebačkih kafića, s obzirom da su oni teško bili pogođeni u COVID krizi. Radi se o tome da zagrebački kafići prže pune zagrebački proračun putem poreza na potrošnju i putem poreza na korištenje javnih površina i poreza na dohodak.